razloženim tabletkama. Lekadol je učinkovit, a siguran za želudac. Lekadol udara bol gdje najviše boli. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Osijek mjeri 8 stupnjeva, Rijeka, Zagreb i Sisak su na 11, Zadar na 13 stupnjeva, dosta onako ugodno vrijeme. Sutra imajte za svaki slučaj ipak kakav kišobran kraj sebe, čeka nas kombinacija što sunčanog, što kišnog vremena i to uz najvišu dnevnu temperaturu do 10 na kopnu, do 14 stupnjeva na moru. 18 sati. Otvoreni radio. Ovo su najnovije vijesti. Ja sam Maja Tisa i dobra večer. Do kraja tjedna javnost bi trebala doznati imena ministara, a vlada bi trebala biti potvrđena krajem idućeg tjedna. Poručuje to na Facebooku čelnik Domoljubne koalicije Tomislav Karamarko. Jutros je ispred središnjice rekao da će se imena znati na vrijeme. Malo mi je teško osjećati se poput Supermana, jer to nisam. Šta znači moć? Ja bih rekao odgovornost. Zna se ko će biti centralna točka te vlade. To je svakako premijer, u ovom momentu mandatar, sa silnim zadaćama koje će imati on, ali i cijela vlada i mi kao potpredsjednici vlade. Prema tome, ko je najmoćniji? Vlada je najmoćniji. Onaj koji će donijeti rezultat. A to može jedino kolektiv koji se zove vlada. U Mostu je sinoć usuglašena lista kandidata za ministarska mjesta koja traže otkrio je Božo Petrov, koji imena također skriva.